Ovako, ja prvo moram reći, dakle, da smo mi u 10. mjesecu kao Klub zeleno-lijevog bloka uputili i još nije na dnevnom redu, a trebalo je već biti prema rokovima, zaključak kojim bi se vlada obvezala da reagira smanjenjem PDV-a na cijene plina i isporučene toplinske energije, dakle sve isporučene toplinske energije, i da razvije naravno set drugih mjera kojima će ublažiti udar energetske krize na kućanstva i na građane. Smatramo isto tako da naravno trebalo bi možda sad taj zaključak i proširiti s obzirom da se energetska kriza u međuvremenu produbila. To je prva stvar. Druga stvar, ono što je sigurno zadatak oporbe i mi smo već izlazili sa nekim mjerama za koje smatramo da ih treba, da ih treba implementirati i zajednički prijedlog bi zaista trebali po meni definirati. Međutim, ono što nas muči u ovome je činjenica da je interpelacija spor instrument. On je spor, jednostavno jer poslovnički rokovi su takvi da će na red doći najranije za 2 mjeseca, pitanje da li i tada. I međutim, naravno, dobro je imati i to u proceduri, ali smatram, to je ono što je isto neki dio dogovora, da ćemo razmatrati i neke druge opcije koje bi bile brže, kojima bi zapravo mogli natjerati vladu da što ranije reagira na ovakve rasijene energenata, ali i inflaciju općenito. Pri tome mislimo naravno na ublažavanje udara te inflacije na one najranjivije skupine, jer to je ono što nismo za sada vidjeli da će biti pokriveno setom mjera koje vlada predlaže. Osim